Dragi prijatelji iz Slovenske demokratske stranke, sve vas srdačno pozdravljam, a posebno toplo pozdravljam vašeg predsjednika i našeg prijatelja, gospodina Janeza Janšu. Dragi Janez, nadam se da ćeš vrlo brzo opet biti među svojim stranačkim prijateljima i da ćeš nakon predstojećih parlamentarnih izbora voditi Sloveniju kao zemlju utemeljenu na principima pravne države. Uvjeren sam da će Slovenija pod vodstvom Slovenske demokratske stranke ponovno postati zemlja prosperiteta i kvalitetnog života u zajednici europskih naroda. Hrvatska demokratska zajednica i ostali prijatelji u Europskoj pučkoj stranci žele da na čelo slovenske vlade opet dođe Slovenska demokratska stranka kao članica Europske pučke stranke sa svojim predsjednikom Janezom Janšom, kojeg svi poznajemo kao iskusnog, odlučnog i pouzdanog partnera. Želim vam puno uspjeha na izborima. Živjela Slovenija i Hrvatska, živjelo naše prijateljstvo.